Učenici područne škole Ivana Kukuljevića u Veliškovcima za lijepa vremena imali su vani, a tijekom zime u holu škole uz velike poteškoće. Izgradnju nove dvorane čekali su 2 godine, a ona je od danas otvorena i za sve druge potrebe mještana. Što će značiti dvorana selu Veliškovci, Tiborjanci, Megatu? Znači će im svakako mnogo. I za nastavu tjelesne kulture, za podizanje razine zdravstvenog odgoja, a također i za selo Veliškovci i Gat, gdje će se, ja se nadam, sport razvijati i još više razviti. U izgradnju nastavno-športske dvorane Osječko-baranska županija uložila je 3,5 milijuna kuna. To je ujedno i 30. školski objekt koji je izgrađen u županiji u posljednjih 6,5 godina. Svake godine se izdvaja i za standard i za opremanje u odgojno-obrazovnom procesu, a evo onda je pravo zadovoljstvo kad nakon lobiranja, nakon napora da osigurate financijska sredstva upravo za standard osnovnih i srednjih škola, kada i rezultati, odnosno evo ovakav uspjeh, pokazuju zapravo jedno jako veliko zadovoljstvo svih onih kojima su školski objekti potrebni. Napore Osječko-baranjske županije pohvalio i državni tajnik u Ministarstvu obrazovanja, koji je naglasio kako je po gradnji školskih objekata i ulaganju u obrazovanje ova županija u samom vrhu u Hrvatskoj. Ja moram ovdje pošteno reći da imamo izuzetno dobru suradnju, da su ovi koji se bave obrazovanjem, naravno skupa sa županom, posebice pročelnica Ksenija Božil, vrlo agilni i žele osigurati što bolji standard učenicima i osnovnih i srednjih škola u Osječko-baranjskoj županiji. Spomenimo i kako je prije 2 tjedna dovršena i zgrada područne škole u Golincima, a za nekoliko dana bit će dovršena i nova škola u Podravskoj Moslavini. U gradnji je trenutačno nastavno-športska dvorana u Popovcu, u izradi je projektna dokumentacija za dvorane u Donjoj Motičini te Satnici Đakovačkoj, za koji dan otvara se natječaj za izgradnju dvorane u Podgoraču.